Ovo je školska biblioteka. Ovdje sam već nekoliko puta radio rekonstrukciju rasvjete. Pokazat ću. Zadnji put je neko drugi radio. Skinuo je fluorescentnu svjetiljku sa dvije sjelice, stavio led s jednom i dosta je smanjio osvjetljaj. Tamo u dnu je mrak. Tu se skoro ne vide naslovi. Ovdje je isto. Tu je svjetiljka skinuta, druga nije ni stavljena, ovdje je zamijena sa jednom led. Vrlo loše. U ovom redu isto tako. Dvije su bile, sada je samo jedna led. I ovdje je jedna skinuta, fizički nema je. Tamo su dvije led koje je jedna izgubila već vrijednost, osjetno slabije svijetli. Prvi moj posao je ovdje bio da izmaknem svjetiljke da nisu iznad polica, da su između polica. E ovdje sad na plafonu se vidi, evo u ovom redu gdje sam, ovdje uopšte nije bila pređena svjetiljka, nego sam odavde iz ove razne kutije sam doveo ovdje vod i stavio ovu svjetiljku jednu, da i ove police budu osvjetljene. Ovdje je znači bio mrkli mrak. U ovom redu ovdje je bila svjetiljka prvobitna, bukvalno iznad dvije police, znači duple police, to se nije ništa vidjelo. Druga je bila isto iznad. Nove sam stavio ovdje jednu i ovdje drugu. Te druge više nema. A umjesto ove jedne stoji jedna led sjelica 18 vati, to sigurno nedovoljno. I trenutno je ovdje vrlo loša rasvjeta. Ovo je osvjetljaj dok nije zamijenjena svjetiljka, ispod svjetiljke. Ovo je osvjetljaj ispod mjesta gdje treba biti druga svjetiljka, dok nije zamijenjena. Prva je svjetiljka postavljena. Evo, zamjena je izvedena. Osvjetljaj je neuporedivo bolji. Ovo je poslije zamjene ispod svjetiljke. Sada ispod mjesta gdje treba biti druga svjetiljka. Evo, druga svjetiljka je montirana. Emir Irhad, drugi E2, glavni majstori. Ajde da vidimo rad. Evo osvjetljaja ovdje, ispod svjetiljke. I osvjetljaja ispod svjetiljke koju ćemo postaviti. Evo sad je Džemo majstor. Ova svjetiljka u drugom redu. I kad se ona stavi, ovo će da bude pravo dobro. Ovdje u prvobitnoj izvedbi nije bilo svjetiljke, međutim, pojavila se potreba pa su stavljene police za knjige za nju. Ne može tam, tam.
Ajde, uključi, vidimo da li radi. Ajde, radi. Evo ispod prve svjetiljke sada osvjetljaja. 252, 253. Evo osvjetljaja ispod novo postavljene svjetiljke u istom redu. Evo sad ću ovdje postaviti jednu svjetiljku gdje je skinuta fizički, nema druge. Ovo je osvjetljaja ispod svjetiljke s lijeve strane polica. Ovo je sada sa desne strane. Ovdje treba imati u obzir da je sada podne, malo je oblačno, ali znači ima upljeva dnevne svjetlosti. U ovoj prvoj fazi postavit ćemo još samo ovu svjetiljku gdje ne treba bušiti nove rupe jer je ovdje već bila ovakva svjetiljka. Samo ću staviti ovu svjetiljku, sa švikarom ću sad vratiti. Jedna stolica ovdje, druga pored i druga stolica s druge strane i tu. Sa svjetiljku na njega, na stolice i mogu sam. Još stavimo svjetiljke i završena ova prva faza popravke rasvjete. Oba gurni do kraja, oba kraja i polako. Znači, ne može više. Dobro, dobro. Druga. Jesi li okrenuo je? Ajde, ja ću, ajde. Ajde. Slobodno ne... Ja. Ne može biti da ne može, vidiš da može. Ja. Možda je jedna duža. Znaš što je zanimljivo? Sijalice stavljene, sad ćemo ih upaliti. Rade. Osvjetljaj. Trenutni je. Sto jedan. Ovdje. Mislim da sam tu negdje. E tu bilo šest. Evo 25 od mene. Zaklanjam svjetlost od ovoga. Ajde ugasi. Evo ugasi. Evo kad nema ovog reda, samo jedan. Pali opet. Idem na 100. 2, 100, 3. Evo osvjetljaja sa desne strane ove police. Upali opet. I sa ovom svjetiljkom se podiže samo malo zato što čitava polica zaklanja ovdje. Znači, moglo bi se u drugoj fazi iznad staviti svjetiljka. Jedna ovdje
Možda sa jednom samo. To bi bilo sve. Doviđenja.